U općini Nuštar jučer je počeo petodnevni program obilježavanja Dana obrane i Dana općine Nuštar. Dan općine Nuštar slavi se 5. listopada na dan kada je u Domovinskom ratu 1991. godine Nuštar po drugi put obranjen pod naletom okupatora čije su snage činile postrojbe Jugoslavenske narodne armije, dobrovoljaca iz Srbije te pobunjenih Srba u Hrvatskoj. Nakon 5. listopada pokušaja ulaska u Nuštar više nije bilo, a nekoliko dana prije toga tragediju su doživjeli Marinci i Cerić koji se nisu uspjeli obraniti. Jučer, na dan kada su 1. listopada 1991. godine morali napustiti selo, tih tragičnih događanja i svojih poginulih i nestalih sumještana prisjetili su se Marinčani. A danas, na dan kada su morali napustiti Cerić, učinit će to i Ceričanci. Mi u programu Radio Postaje Vinkovci pak pozdravljamo načelnika općine Nuštar Hrvoja Drinovca. Gospodine Drinovac, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo dakle, Dani obrane i Dani općine Nuštar su u tijeku. Ponovno je pripremljen opsežan program u sva tri mjesta, a ono što čini okosnicu ovoga programa jeste sjećanje na 1991. godinu i ono što se tada događalo u Marincima, u Ceriću i u Nuštru. Pa evo, na koji način se nastojite u općini Nuštar prisjetiti tih događanja? Hvala, pa evo, tako je da ove godine je 24 godine od herojske obrane Nuštra u Domovinskom ratu, a posebno je teško ovih dana kada su vođene te bitke. 1. listopada je srbočetnička vojska ušla u Marince, 2. listopada je Cerić pao, 3. listopada prvi put su pokušali ući u Nuštar, no bili su iste večeri istjerani. 5. listopada ponovo pokušavaju ulazak, ulaze do crkve, ali ponovo i hrvatska vojska tjera nas. Ovih se dana prisjećamo tih herojskih dana u čast svima onima. U čast svima onima koji su pali, ali da se istina ne zaboravi u Domovinskom ratu i da se prenese na mlađe naraštaje, odnosno našu djecu, koja ne znaju šta se dešavalo tih dana, kako su izgledala naša sela. Mi smo uzduž glavne ulice u Nuštru postavili panoe kako su izgledale, kako izgledao vatrogasni dom, kako izgledala crkva, dom kulture, da naši mlađi to nikad ne zaborave. U sklopu obilježavanja programa Dana općine i Dana obrane Nuštra općine Nuštar, jučer smo imali u Marincima misu zadušnicu za sve poginule i nestale mještane Marinaca, polaganje vijenaca, također danas imamo to u Ceriću. 5. listopada, znači kad je Nuštar obranjen, imamo svečanu sjednicu u Nuštru, svečanu misu i cjelodnevno druženje branitelja na Mlačugama. Uz to imamo raznih manifestacija od utrke djece braniteljima, dolaze konjanici sa kukuruznog puta, znači njih 50 konjanika od Vukovara će dojahat u Nuštar negdje oko 17:30, pa evo ovim putem pozivam sve zaljubljenike u takav šport, u voljeni Nuštar, da dođu i da s nama zajedno proslave Dane obrane i općine Nuštar. Evo dakle, program je doista opsežan i raznolik, ima tu i zabave, ima tu i edukacije kada govorimo o Domovinskom ratu. Ovo druženje branitelja općine Nuštar organizira se, ako se ja ne varam, sada već 3. godinu za redom, ali vi ste rekli kako je važno posebno mladima i djeci prenositi te spoznaje i istinu o Domovinskom ratu, pa će tako ove godine, isto tako ako se ne varam, po prvi puta, dakle, branitelji su dionici Domovinskog rata o tome govoriti baš djeci, i to je najavljeno za danas za 12 sati u osnovnoj školi Zrinskih Nuštar. Tako je, znači u 12 sati u osnovnoj školi Zrinskih Nuštar predavanje o Domovinskom ratu imaju predavači, odnosno sudionici Domovinskog rata, gdje će to sve prenet našoj djeci
da se ne zaboravi. Evo dakle, program Dana obrane i Dana općine Nuštar može se naći i na web stranicama općine. Već su ga naši nuštarci objavljivali, Ceričanci i Marinčani, na svojim Facebook stranicama. Objavili smo ga mi u Vinkovačkom listu, znači može se točno vidjeti što se gdje i događa. A ja ću sad vas još samo zamoliti da se kratko osvrnete evo na suvremenost Nuštra, Cerića i Marinaca, dakle na aktualnu situaciju u sva tri općinska mjesta. Koliko ste zadovoljni, koji su planovi? Pa ovako, znači ja sam u općini Nuštar druga godina, zatekao poprilično dobro situaciju što se tiče uređenosti mjesta. U Marincima nam je najveći problem pitka voda. Pitka voda, i to pokušavamo riješiti sa Vinkovačkim vodovodom, znači da se napravi produžetak regionalnog vodovoda za Marince. Ako se to ne uspije, makar izbušiti novi zdenac pa da mještani imaju pitku vodu. Ceriću moramo napraviti dovršetak dijela kanalizacijske mreže. Što se tiče sitnih stvari, uvijek ima za odraditi, popravljanje nogostupa, određivanje nekih dijelova ceste. Za Cerić mislim da ne bi trebalo ništa više odrađivati, a najveći prioritet i baza svega je u Nuštru da se odradi biciklistička staza, poveže sa Vinkovcima, napravimo proširenje vrtića jer nam je sadašnji kapacitet vrtića prepun. Imamo trenutno 51 dijete i 30 djece nam odlazi u Vinkovce, u vrtić, gdje sufinanciramo roditelje sa plaćanjem vrtića, i da obnovimo naš dvorac, znači da odradimo revitalizaciju Nuštarskog dvorca. To su nam glavni projekti na koje se baziramo, koje pripremamo. U nepuna dva mjeseca su nam prošla dva natječaja na Fondu za zaštitu okoliša, odnosno dobili smo rekonstrukciju krovišta i stolarije na zgradi općine i fotonaponske ćelije i dizalice topline na zgradi općine i Domu kulture u Nuštru. Evo dakle, radi se onoliko koliko se može i u skladu sa tim, naravno, kako se prolazi na natječajima, jer o tome sve ovisi, o izvorima sredstava. Jučer u Marincima moglo se čuti, gospodin Ivan Milić kazao je, Marinci su suočeni sa onim s čim je suočena cijela istočna Hrvatska. Mladi ljudi odlaze. Kakva je situacija sa Nuštrom i Cerićem u tom smislu? Pa je, nažalost, mladi ljudi odlaze. Po zadnjem popisu stanovništva iz 2011. godine općina Nuštar je brojala 5790 stanovnika, ali pošto iz Nuštra tako odlaze, ali imamo dosta naseljenih mladih obitelji, novo naseljenih mladih obitelji, jer smo mi bili u području posebne državne skrbi gdje je država sufinancirala poticanje izgradnje kuća za mlade obitelji, pa je tako isto dosta doseljeno novih mladih obitelji u Cerić. U Cerić više nego u Nuštar. Cerić je prije rata obrojao 1500, prije rata, isto po zadnjem popisu stanovništva 1500 stanovnika, tako da i sad isto je taj neki broj od 1400 do 1500 ljudi. Znači, vratili su se na onu prijeratnu razinu, brojku, da. Evo, kad već o tome, o Ceriću govorimo, prošle godine, sjećam se, baš za Dane obrane i Dane općine Nuštar, razgovarali smo i s Ceričancima, vi ste spomenuli potrebu da se Nuštarski vrtić proširi zbog broja djece. I oni su u Ceriću prošle godine baš upravo zbog tog doseljavanja mladih obitelji rekli da bi bilo dobro da se i u Ceriću napravi jedan vrtić. Ili još uvijek takva potreba? Pa je, je. Znači, bilo je razgovora da li će ići neki manji vrtić u Nuštru, ali od ovih 30 djece koje su u gradu, uglavnom 20
oko 22 djece iz Nuštra. Su Nuštarci mali. Tako je, njima, oni imaju Mala je Bosna blizu, tamo imaju vrtić. Aha, aha. Skoro bliže nego Nuštar i uglavnom djeca idu u vrtić u Malu Bosnu. Dobro, evo gospodine Drinovac, trebamo li u ovoj prigodi možda još nešto reći ili želite uputiti neku poruku, dakle, žiteljima vaše općine? Pa evo, uputio bi poruku i pozivnicu svima, znači sve pozivamo na dane obrane, dane općine 5. listopada, dođite, proslavite s nama, radujte se s nama, da se nikad ne zaboravi ponos obrane Nuštra. Hvala vam lijepa na ovome kratkom javljanju. Čestitke dakle svim žiteljima općine Nuštar u povodu dana općine Nuštar i želimo vam da se i ove godine kao i svake godine do sada dostojanstveno sjetimo Domovinskog rata i 1991. Hvala. Hvala vam lijepa, do slušanja. Bog, hvala. Bio je ovo gospodin Hrvoje Drinovac, načelnik općine Nuštar, a mi ćemo nakon ovoga razgovora pustiti još jednu pjesmu posvećenu upravo Nuštru. Pozivamo sve žitelje općine Nuštar da poprate program Dana obrane i Dana općine Nuštar, a naravno pozivamo i sve ostale da im se pridruže. U Nuštru ovih dana doista ima puno zanimljivih događanja.